Komplementarni putovi su sigurni i regulirani zakoniti putevi dolaska za izbjeglice u države koja nije njihova, nego treću državu u kojoj može biti zadovoljena njihova potreba za međunarodnom zaštitom. Sad, što znači komplementarni? To onda nužno znači da je to dodatno nečemu. To znači da je to određen broj mjesta i određeni načini dolaska koji nisu čiste obveze države koje svaka država ima prema konvenciji o statusu izbjeglica iz 1951. I to nisu oni načini dolaska koji se događaju u suradnji sa UNHCR-om, koje zovemo programi preseljenja, gdje se izbjeglice koje su već izbjegle iz svoje zemlje, na primjer iz Sirije u Tursku, onda sele iz Turske u neku od država članica Europske unije. Komplementarni putovi bi bili dakle oni raznorazni oblici zakonitog, sigurnog dolaska izvan ta dva osnovna načina dolaska u, recimo u ovom slučaju, Europsku uniju. Sponzorstva su zapravo jedan od oblika komplementarnih putova dolaska. Komplementarni putovi dolaska mogu biti putem humanitarnih viza, na primjer. Mogu biti preko različitih oblika radne mobilnosti. Mogu biti, recimo, različiti programi pristupa obrazovanju i sveučilištima u Europi, a jednako tako mogu biti i ta sponzorstva. Sponzorstva znači da pojedinci ili skupina pojedinaca, dakle privatnih osoba, ne državnih tijela, na sebe preuzima dio odgovornosti koji je inače na državi kako bi omogućili dolazak izbjeglica u svoju državu i pomogli im u integraciji. To znači da će te osobe, dakle recimo jedna skupina od 5 osoba, koja će preuzeti na sebe odgovornost da pruži potporu pri pronalaženju stanja, da pruži potporu u svakodnevnim nekakvim administrativnim poslovima, u učenju jezika, u recimo pronalaženju posla nekoj izbjeglici koja će doći iz koje god države i na taj način će te privatne osobe zapravo preuzeti dio odgovornosti od države na sebe. Država tu nikad neće posve nestati iz priče, ali će na taj način zapravo donijeti korist i sebi kao lokalnoj zajednici i tim izbjeglicama. Zašto korist izbjeglicama? Zato što im zapravo na taj način širimo način dolaska, zakonitog, sigurnog dolaska u Europu, a s druge strane zajednica se sama priprema za njihov dolazak. Dakle, ima veći osjećaj odgovornosti, ima veći osjećaj kontrole nad samom tom situacijom i dolazaka osoba drugih nacionalnosti u svoje zajednice. Oblika sponzorstava ima raznih. Dakle, to može biti samo pružanje pomoći u samoj integraciji, dakle kad su osobe već došle, pa im onda mi pomožemo na način da im, na primjer, pomožemo u pronalaženju posla, pomožemo im u učenju jezika i slično. To može biti pomoć u organizaciji samog dolaska. Recimo, država se dogovori da će u suradnji sa UNHCR-om pronaći ljude koji su ranjive skupine i u potrebi međunarodne zaštite, da će taj broj ljudi dovesti u, na primjer, Hrvatsku, Sloveniju ili Bugarsku, a onda će lokalna zajednica od tih ljudi koji će doći preko suradnje UNHCR-a i države, će im pomoći u nekim aspektima integracije ili će recimo pomoći u samoj organizaciji dolaska. Treća opcija je, na primjer, da će na sebe preuzeti određen dio financiranja. I to ne mora biti, kad kažem financiranje cjelokupnog procesa, jer svjesna sam da to može zvučati zastrašujuće. To može biti financiranje zdravstvenog pregleda. To može biti financiranje aviokarata. To može biti samo financiranje, recimo, nekakve administracije oko putovanja. Dakle, različiti su načini na koje se zajednica, odnosno sponzori, mogu uključiti u prihvaćanje izbjeglica u naše društvo i u naše lokalne zajednice. Dakle, ono što je uvijek prva i osnovna
prednost tih komplementarnih putova dolazaka je upravo ta riječ, njihova komplementarnost onim osnovnim načinima zakonitog dolaska u državu. Ta komplementarnost znači da se povećava broj dostupnih ulazaka za osobe koje su u potrebi međunarodne zaštite. To znači da država možda može izaći izvan onih kvota koje je sama odredila za sebe za program preseljenja. Dakle, ako je država rekla mi gađamo na 200 ljudi godišnje koje ćemo preseliti u suradnji sa UNHCR-om, ako imamo komplementarne putove, bilo koji oblik, obrazovanje, sponzorstvo zajednice, nekakva mobilnost radne snage, mi ćemo za te komplementarne putove odrediti dodatan broj od 200 mjesta, na primjer. Vrlo je velika prednost i za same lokalne zajednice koje imaju implementiran taj neki oblik komplementarnih putova ili sponzorstva zajednice. Dakle, zato što onda zajednica u svojim rukama ima ključ za bolju integraciju tih osoba. Dakle, zajednica će biti pripremljena, znati će, mi ćemo njima pomoći sada u procesu pronalaska posla, mi ćemo im pomoći u procesu smještaja, učenja jezika. Mi ćemo im pomoći u nekakvim banalnim aktivnostima, dakle, uključit ćemo ih u naše crkvene skupine, uključit ćemo ih u naše lokalne nogometne klubove. Dakle, na neki način sama zajednica je pripremljenija, sama zajednica sudjeluje u tom procesu prihvata stranaca u naše društvo. To bi bili nekako osnovni načini, a onda nekakvi osnovne prednosti, a neki dugoročni benefiti su u svakom slučaju u toj samoj suradnji civilnog društva i države, gdje civilno društvo na sebe preuzima neke poslove koje je do sada radila država, bilo samo u smislu pružanja nekih usluga, kao recimo davanja tečaja jezika ili pomoći u pronalasku posla ili u odlasku liječniku ili slično, bilo čak i eventualno u preuzimanju nekakvog financijskog aspekta dolaska izbjeglica u naše države. Dakle, politike Europske unije izrazito potiču proširivanje svih mogućih zakonitih puteva dolazaka, a posebno onda komplementarnih puteva dolazaka i sponzorstava zajednice ili privatnih sponzorstava kao oblika komplementarnog puta dolaska. U Paktu o azilu i migracijama iz 2020. godine to je jedan od osnovnih ciljeva komisije. Dakle, smanjenje neregularnih, nesigurnih puteva dolazaka i proširivanje sigurnih, zakonitih puteva dolazaka. Različite države članice Europske unije, sada već značajan broj, skroz tamo od 15. 16. Uvele su razne oblike zakonitih puteva dolazaka i posebno različitih oblika sponzorstava zajednice za dolazak izbjeglica u svoje države. Tu sad već govorimo o Njemačkoj, Irskoj, Španjolskoj, Belgiji, Francuskoj, Češkoj, Poljskoj, Slovačkoj. Dakle, taj broj država zaista samo raste. Sve su one imale nekakve različite programe sa svojim finesama i u krajnjoj liniji sa svojim ciljevima. Na primjer, Belgija, Italija i Francuska su imali takozvane humanitarne koridore gdje su u suradnji sa religijskim zajednicama iz svojih sredina osiguravale siguran dolazak izbjeglica u svoje države. Češka, Poljska i Slovačka imali su programe koji su targetirali točno određenu skupinu, dakle ugrožene kršćane u svojim zemljama i onda ih dovodili u svoje zemlje. Irska i Njemačka, na primjer, su imale poznate programe sponzorstava, dakle gdje se lokalna zajednica uključivala u prihvat izbjeglica. Hrvatski pravni centar provodi projekt koji se zove Komplementarni putovi za pristup međunarodnoj zaštiti u jugoistočnoj Europi u suradnji sa dvije organizacije civilnog društva iz Slovenije i jednom iz Bugarske. U Sloveniji su to naši partneri Mirovni institut i Pravni centar za zaštitu ljudskih prava i okoliša, a u Bugarskoj Zaklada za pristup pravima. To je dvogodišnji projekt koji je sufinanciran iz Fonda za azil, migracije i integraciju Europske unije. To je projekt, dakle, kojem samo ime kaže, cilja na
proširenje zapravo tih zakonitih puteva dolazaka u naše 3 države koje do sada nisu implementirale nijedan od oblika komplementarnih puteva dolazaka, a smatramo da bi to bilo izrazito dobro za naša društva, zato što je to u krajnjoj liniji apsolutno u skladu sa onim strategijama i politikama Europske unije koje streme smanjenju neregularnih puteva dolazaka i proširenju zakonitih puteva dolazaka. I, kažem, na temelju preporuka, dakle, koje su nastale na temelju istraživanja, znači na nekakvom čvrstom dokaznom temelju, kroz naš projekt Hrvatska, Slovenija i Bugarska, odnosno naše 4 organizacije, želimo potaknuti naše države da razmisle o uvođenju nekog oblika sponzorstva u svoje nacionalne azilne sustave koji će na taj način imati koristi, dakle, za samu državu, ali što je najvažnije i za izbjeglice.